Dobro večer, dragi gledatelji. Ne morate gospođu Savko mene gledati. Evo odmah sam morao otkriti sugovornika jer sugovornica večeras žudi da počnemo razgovarati. No da kažem nešto najprije. Da sam mogao birati prije jednom mjesec i pol dana kako da završim ovaj predizborni ciklus OTV-a i moje emisije, ne bih mogao bolje izabrati. Naime, gospođa Savka je večeras ovdje od 8, dokoliko vi izaberite, rekli ste da biste htjeli manje. Do kad ćemo pričati? Nisam rekla da bih htjela manje, ali ima zagrebački miting koji je zapravo morao početi u 8 sati, a počet će zbog ovog našeg razgovora koji je bio malo loše planiran u 9. Dakle, do 15 do 9. Znači, ne, vi ste rekli 9 ja manje kvara. Ja ću govoriti brže. Dobro. Ću govoriti brže. Dakle, ovako, mi ćemo do 9 manje kvara razgovarati, 423332 je telefon, no prije toga, vi ste zadnji put meni nešto poklonili, je li tako? Kad ste došli u emisiju. E, pa imam ja, obzirom da vas nešto slično zovu, za vas poklon večeras, malo je trnovita, izvolite. Baš vam hvala, ruže su uvijek trnovite. Ja se nadam da nećete biti posljedna ruža Hrvatska, da ćete biti možda prva ruža Hrvatska. To ne znam, to ne bi ulazilo u to, ali ja ću vama isto nešto pokloniti. A pa to će već kazati da smo pristrani. Neće kazati da smo pristrani, jer to je nešto vrlo osobno i vrlo stranačko, koje nije bilo nigdje na televiziji. To su naime slike koje nitko od građana nije vidio, mitinga u Splitu. Evo, ja ću to... A vi ćete to. Evo, složiti, izvolite. Pa će oni, mi to ćemo je pričati, eto, Split... Može čak neko od kamermana doći posložiti sasvim slobodno... Split, da, Rijeka, da se Pula... To vidi. Izvoli. Nije bilo prilike da se to... To je sad ova kampanja. To je ovih nekoliko, nema ove zadnje iz Varaždina, što mi je neobično žao, jer je bilo zaista fantastično. Evo, Budiša na reklamu čak stavio jedan dio svojih govora, nekoć iz mladosti. Ja se sjećam kad sam radio prije godinu dana jedan dokumentarac na jedvi teade sam dobio iz MUP-a i ne znam od kud sve ne, dokumentarce vaših nastupa. Da. Koja razlika govori pred Hrvatima 71. 70. a koja razlika govoriti danas? Ja se sjećam kad sam bio mali, vikali su Savka i Mika, to je naša dika. Što danas viču? Sada isto viču Savka, ali mislim to nije moje da ja o tome govorim. To je bolje da vi snimite negdje na terenu, nešto, pa da onda prikažete nešto na televiziji. Nešto možemo prikazati već sad. Imate hematom na ruci od čestitanja. Je, to su lijepi hematomi. To su hematomi od mojih susreta sa ljudima na tim skupovima. Ja naime ne volim doći na binu, pokazati se na bini, izgovoriti ono što imam izgovoriti i otići. Ja smatram da ako se tolike velike mase ljudi sakupe da me pozdrave i da me saslušaju, da je onda na neki način red da se barem sa dijelom njih upoznam. I zaista imam velike hematome po rukama, ali to ništa ne znači. Pa evo, to će mi zaproći. Pa evo, nešto pitam, najljepše onda da vas isti ti ljudi upitaju danas, dakle Zagrebčani i okolice, oko milijon i pol ljudi može gledati ovaj šoj, vjerujem da nas svi gledaju. Halo, dobro večer. Izvolite. Halo, dobar večer. Dobar večer. Ja sam građanin Novoga Grada, isto sam generacija one 71. i student u ono doba i rado bih drugarici Savki postavio par pitanja. Gospođi ili drugarici? Drugarici. Dobro. Drugarica Savka je prije godinu dana naime rekla da se osjeća prestarom, da bi se uputila u trku za predsjedničkog kandidata i da je rekla da ima namjeru pomoći mlađima za takvu jednu akciju. Začudilo me je kad se je pojavila u trci za tako jedno mjesto. Ja sam, kažem, generacija 71. Molim vas, budući da će ovo trajati samo 45 minuta, ali možete samo pitanja bez komentara danas? Molim vas, samo pitanja, pa makar ih i pet. Ako mi dozvoljavate. Da, samo bez komentara. Možete komentirati ali kratko. Zagovaraju denacionalizaciju promptno i odmah. Okruženi su sa ljudima koji su 45. 46. s puškom u jednoj ruci, a sa ceduljom sloboda narodu smrt fašizmu ulazili u stanove i istjerivali legalne vlasnike, ne kolaboracioniste. To je jedna stvar. Druga stvar koja mene zanima me gdje su novci za autoput Zagreb-Split koji su digli i ja sam bio sudionik od onih koji su dali dvije do tri plaće za tako nešto. Dobro, možemo ostati kod ova dva pitanja? Možemo. Hvala. Evo, jedan gledatelj, dva pitanja, maksimalno malo vremena imamo. Drago mi je, žao mi je gospodine da ste mi stavili u usta nešto što nisam rekla, mada sam na to prilično navikla. Naime, ja nikada nisam rekla da sam prestara. To zaista nikada nisam rekla. Interesantno je da oni koji su mi zamjeravali da 71. nisam istakla svoju kandidaturu, sada se čude što sam tu kandidaturu na poticaj stranke kojoj sam predsjednik istakla.
Mislim da nisam prestara. Mislim da u ovoj trci, kako ste vi to nazvali, vrlo dobro vodim. Uvjerena sam da ću imati vrlo mnogo glasača. A vi, ako ste 71. bili na ovoj strani, onda čudim se da postavljate meni pitanje za 45. Što se tiče privatizacije, mi smo svakako za vraćanje otetog. Naravno, tu moram odmah iskoristiti ovu situaciju kad mi postavljate to pitanje da se obratim stanarima koje su nekom propagandom uplašili sada kako mi dođemo li na vlast, kako mi dobijemo li glasove naših birača, kako ćemo mi istirati zbog te privatizacije one koji danas žive u svojim stanovima. Ne, to nije točno. Naša je stranka mnogo puta već obavijestila javnost da stanari koji su stekli svoja stečena prava neće ta prava izgubiti, niti će oni, niti će vlasnici tih stanova moći postavljati njima uvjete kakve oni žele. A sad da nešto kažem, kad me već pitate o 71. godini. Pitao me je i gospodin Romano prije. Vrlo često ljudi misle da ja izbjegavam govoriti o 71. Ni govora. Ja samo u ovoj izbornoj kampanji, kandidirajući s ovim izborima i za predsjednika Hrvatske države, ja nudim program sadašnjosti i budućnosti. A smatram da ono što sam uradila 71. godine, odnosno ono što je bilo Hrvatsko proljeće, u kojemu smo se suprotstavili totalitarizmu, u kojemu smo prije Berlinskog zida, 20 godina prije, zapravo borili se za državnost Hrvatske, za liberalizam, za pluralizam, na to sam tako izuzetno ponosna, skupa sa svima onima koji su u tome sudjelovali, sa više ili manje radikalnim stajalištima, da smatram da ako mi birači daju svoje povjerenje zbog mog programa, da će u mene moći imati puno povjerenja zbog upravo te moje prošlosti. Nadam se da sam na oba pitanja odgovorila, koliko se sjećam. Split-Zagreb autoput. Split-Zagreb autoput. Pa to pitajte one koji su poslije nas došli na vlast, a koji sada neki od njih nalaze se i u stranci na vlasti. To je naravno, mi nismo mogli provesti autoput Zagreb-Split jer smo bili skinuti sa vlasti. Kao što vi vjerojatno i znate. Pretpostavljam, barem ako ste tada bili student, da to znate. Mi ćemo morati, dakle, se ovo sašiti, pa ću ja po dva pitanja odjednom. Pitao sam obično svoje goste da li su zadovoljni dosadašnjim tijekom kampanje i koje su bile irregularnosti tijekom te kampanje. Ja sasvim sigurno vjerujem da ćete sad imati niz pritužbi ili... Imamo niz pritužbi, ali to bi nam odnijelo previše vremena i ne bih mogla iskoristiti ovu emisiju za ono što bih ja željela, a to je da kažem ono što mi, posljednje još neke riječi koje bih željela uputiti budućim biračima i kritiku stranke na vlasti. Ali odgovorit ću vam ipak ovako. Evo, upravo je ovaj čas mi stiglo jedan protest kojeg možete izvjetiti iz Splita, a ja ću... Možete pročitati. HNS Zagreb izborni štab, tako naslovljeno, općinske izborne komisije Split neće dozvoliti predsjednicima biračkih odbora da nakon sastavljanja zapisnika o radu biračkog odbora javno objave rezultate glasovanja i a priori su protiv toga da promatrači bilo što zapisuju o rezultatima glasovanja, U ovakvim okolnostima funkcija, ovo je pisano rukom, pardon, promatrača je obezvrijeđena. Molimo hitno intervenirati kod Izborne komisije Republike Hrvatske. HNS podružnica Split, predsjednik dr. Juraj Romac. Mi smo uputili jedno 7 ili 8 stranica prigovora za razne nepravilnosti. Ja bih samo sada spomenula dvije. Jedna je koja se odnosi na glasovanje u dijaspori. Druga je koja se odnosi na glasovanje kod vojnika, koji je jedan veliki birački korpus. I treća je, kao dodatna, ovo što je upravo sada u gore upravi za pravosuđe, gospodin Milas, koristeći obilno svoju vlast koju ima, rekao da čak ni one koje smo ovlastili kao promatrače ne mogu biti promatrači ukoliko to nije svojeručno potpisao sam predsjednik stranke. Što se tiče dijaspore, najavljeno je da će se glasovati na 111 mjesta u inozemstvu. Ne znam da toliko ima službenih predstavništva i ureda Hrvatske države, a jedino je tamo legalno takvo glasovanje. Gospodin Bosnić, koji je odnio, čini mi se, 60.000 tih glasačkih listića u Australiju, rekao je, dao je javnu izjavu da je to 60.000 glasova za HDZ,
A koliko mi je poznato, recimo u Njemačkoj, da skratim samo na nekoliko primjera, od 11 izbornih mjesta samo dva su na mjestima koji su zakonom dozvoljena. Osim toga, došla su neka nova uputstva po kojima ne moraju to biti baš državljani Hrvatske koji glasuju vani, nego mogu oni samo se izjasniti da su Hrvati i slično, i veoma se bojim da bi tu moglo biti mnogih, mnogih manipulacija. Halo. Dobro večer. Srdačan pozdrav svima. Jedno pitanje gospođi Savki. Primijetila sam da ste vi bili jedini koji ste spomenuli status Hrvata u Boki Kotorskoj. Kako imam dio obitelji dolje i već nekoliko mjeseci ništa ne znam o njima, interesira me što činiti da konačno saznamo nešto o njima. Hvala vam lijepa, želim vam mnogo uspjeha i mi smo uz vas. Hvala vam lijepa na tim ohrabrujućim riječima kojih ovih dana zaista čujeme mnogo. Naime, smatram da bi u hrvatskoj vanjskoj politici, politici prema svijetu, moralo biti više naglasak na to da se Europa koncentrira na glavnu opasnost na cjelokupnom ovom, ne samo prostoru ex-Jugoslavije, nego balkanskom prostoru, a to su Srbi, odnosno srbijanska agresivna politika, da bi to trebala biti tema koju bi trebalo stalno nametati na dnevni red, jer to zaista predstavlja najveću opasnost. A onda u vezi s tim je i pitanje Hrvata, zaoštravanje pitanja prava Hrvata u Vojvodini, na Kosovu i u Boki Kotorskoj. To što i uopće u Crnoj Gori. To što ja to pitanje spominjem je načelne prirode, jer smatram da se Hrvatska mora brinuti za sve Hrvate, a je i osobne prirode, jer moj pokojni otac Ante je Hrvat, katolik, još to je porodica još iz 16. stoljeća iz Dobrote. Ovih dana čula sam da je gospodin Đodan ili neko njemu sličan, koji je inače poznat po sličnim izjavama, vrlo odgovornim, izjavio kako sam ja pravoslavka, valjda ni ne znaju da u Dobroti žive Hrvati. Krenuli ste sa predlogom da počnemo od bitnog, in medias res. Pa recite... Nisam predložila, sam samo rekla da neću predugo objašnjavati neke stvari koje nisu toliko bitne. Zbog sažetog vremena ja moram onda sumirati neka pitanja. Pa možda je to preabstraktno i može se to razložiti u niz pitanja, no koja bi to bila sa pozicije HNS-a i Savke Dapčević-Kučar temeljna kritika vlasti? Kakva se vršila od 90. do danas? Temeljna kritika? Pa ja smatram... I prije svega bih htjela reći da mi u Hrvatskoj narodnoj stranci i ja osobno nismo u ovoj kampanji, da smo bili vrlo korektni i vrlo fair, da nigdje nismo išli osobno, ali obzirom na to da se preksutra glasuje, željela bih samo ove vaše gledatelje i naše buduće birače, bez obzira za koga će se opredijeliti, upozoriti na nekoliko najvažnijih pogrešaka gospodina Tuđmana i stranke na vlasti u gotovo svim prelomnim trenucima Hrvatske. Prije svega, u izbornoj kampanji govorili su o zastavama na Romaniji i Drini, a sada ih nema nas ni u Glini. U izbornoj kampanji govorili su o ogromnom bogatstvu od 150 milijardi dolara iz inozemstva i sličnim glupostima u par hiljada maraka po osobi, a o tome svršilo je na tome da prosječni čovjek živi sa 100 maraka, a gospodin Tuđman ga pita kako može s tim živjeti. U ratnim pitanjima još su pogreške veće. U siječnju mjesecu govorilo su da su čarke, kad smo mi govorili da je puzajuća opozicija. U vrijeme kada je gospodin Mesić došao za predsjednika države, govorilo se da će tada rat biti završen, a rat je tada tek počinjao. Gospodin Mesić je ugovorom da će se vojska tobože povući i tako dalje stvarao iluzije da je stvar završena i iluzije da Hrvatska može živjeti u Jugoslaviji. Mi smo prošle godine u siječnju mjesecu izjavili da Hrvatska može biti samo neovisna i suverena država, a nikako u okviru Jugoslavije, a stranka na vlasti je tada govorila o labavoj konfederaciji. Sad se to objašnjava da je to bila potreba zbog inozemstva i ovo, pa ja samo upozoravam da se ne bi dogodilo da i sada bude zbog potrebe pred inozemstvom da nas uvlače u bilo kakav oblik protektorata, o čemu se sada razgovara, ili u nekakvu Jugoslaviju, jer svugdje da, osim u Jugoslaviju. Dalje, kada je Hadžić uhvaćen, onda je gospodin De Goricija bio u Borovom selu. Ni do danas nije objašnjeno zbog čega je Vukovar pao. Gospodin predsjednik je nedavno izjavio da on nije kriv što ga nisu slušali, i to nam je već poznato, zar ne? Kada je došlo do formiranja stranačke vojske,
Tada smo upozoravali da je to loše i pogrešno. Raškovića su praktički izdigli na nivo nekog srpskog pregovarača gospodin Tuđman. A Rašković, kao što znamo, to je sve tobože nekakva povijesno vraćanje koje je bilo pogrešno. Razgovori sa Miloševićem bili su, ne pregovaramo o tome samoj činjenici što je bilo razgovora, koliko o tome što su oni bili produktivni samo za Miloševića. Kad smo predlagali vojni stručni savjet, nije nas se slušalo, to je uvedeno puno, puno kasnije. Ova stranačko naoružanje izazvalo je s druge strane i druga stranačka naoružanja i možda nas u Hrvatskoj stavlja pred opasne probleme političkih konfrontacija poduprtih oružjem nakon završetka rata. Kada propustilo se u Hrvatskom saboru proglasiti da je Hrvatska u obrambenom ratu protiv Srbije kao ratnog zločinca, mislim da bi to, i kao agresora, mislim da bi to bilo jako pomoglo i pitanjima ratne odštete i daljnjim pitanjima sada razvoja na ovoj teritoriji bivše ex-Jugoslavije, a posebice suđenjima onih mladića koja su bila u Beogradu, da je to na vrijeme izvršeno. Na kraju se išlo na nekakva primirja, a poslije svakog primirja Hrvatska je bila sve kraća i kraća za svoj suverenitet. Objasnili su da je rat gotov, a rat nije gotov ni 7 mjeseci nakon toga. Osim ukoliko se smatra da je Tuškanac i Zagreb i neki dijelovi Hrvatske da su suvereni, ali čitav niz naših područja nije suveren. Kad je potpisivan Vance-ov plan, mi smo upozoravali na pogreške kojim se nije zaštitio hrvatski suverenitet na pojedinim područjima. Pokazalo se, nažalost, da smo bili u pravu. U međunarodnim pitanjima Hrvatska je igrala vrlo perifernu ulogu i ulogu praktički nekoga ko samo odgovara na tuđe prijedloge. U gospodarskom pitanju obećavalo se brda i doline, a svršilo je na to da je uglavnom podržavljena privreda kao jedan povratak praktički u socijalizam. U socijalnim pitanjima nismo ni čuli da postoji bilo kakva određena socijalna politika, niti prema ugroženim kategorijama, niti koncepcija socijalne politike, niti prema ogromnom broju nezaposlenih. Vidim da gledate na sat, ja bih još mogla mnogo toga nabrojiti. Da ne govorim o pravnoj državi. Hoćemo li recimo to ostaviti za posebno partikularno pitanje? Možemo, možemo. Vi ste me pitali koje pogreške. Sumarno, ja, pa da. Da, sumarno. Ali možemo recimo ostaviti probleme sumarno, socijalne mislim, države, sumarno, pravne države za dobro, pojedinačno pitanje. Sumarno mislim da su pogreške tolike da predlažem glasačima da naprave onaj potez kojega mogu sada napraviti zaista legalno i u sklopu inicijative koju je dao gospodin Tuđman i stranka na vlasti, a to je da zbog radikalnih potrebnih promjena Hrvatskoj smijene stranku na vlasti. Prije nego što nastavimo sa pitanjima gledatelja, 30 sekundi reklame, vi znate da su ovakve emisije vrlo ekskluzivne, pa zato imamo i takve ekskluzivne reklame, poput ove koje ćete sada vidjeti, a meni najsvjetljivije. Razgovaramo da, o tome tko je kriv zašto gospođa Savka nije 2 sata govorila u subotu, da čujemo gledatelje, imate samo sat vremena Savke, pa iskoristite. Halo. Halo. Izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Pozdrav lijepi vama i gospođi Savki. Želio bih upitati samo jedno pitanje. Priča se da trenutno na vlasti stoje ljudi koji ne mogu dobiti niti domovnice. Koliko je to točno, da li je to istina i da li će to biti kad ona eventualno dođe na vlast. Iako nisam član niti jedne stranke, imam svoje političko mišljenje, a zanima me što mislite o ovom pitanju. I gospodin Romano, trebao bi nas malo manje držati na telefonu, jer imamo male plaće, a računi su skupi. A šta je mogu kad nema više telefona? Žalimo, prostite. Ne mogu odgovoriti na vaše prvo pitanje šta je sa ovima koji su sada na vlasti i zašto su oni tako postupili sa domovnicama. To ćete pitanje moći uputiti sljedećem kandidatu za predsjednika, jer koliko sam danas čula, a i vidjela jer je blokirana već Gajevaju ulica, onda po tome pretpostavljam to da je... To sam ja blokirao, znate. Aha, da, jer ja kud idem nije ništa blokirano, ali dobro, u redu je predsjednik države. No, vidjela sam da je blokirana, znala sam da nije zbog mene, pa pretpostavljam da je večeras gospodin Tuđman, pa možete njemu uputiti to pitanje ili HDZ-u. Šta se tiče toga, da li će imati svi domovnice ili ne, ja smatram da je vrlo važna stvar zapravo da je prvi put Hrvatska u svojoj povijesti dobila mogućnost da sama određuje i bira svoje državljane.
To je veliki pravni događaj i smatram da je to sasvim u redu da Hrvatska to pravo iskoristi. Ali mislim da nije u redu da se kod izdavanja domovnica, bar koliko sam informirana, ne bi baš mogla reći točno u podacima i u imenima, ali da se kod toga igrala također prljava politička igra. Nadam se da vas to zadovoljava. Ministar koji je izašao iz redova HNS-a, gospodin Mišetić, dao ostavku zbog problema koje se tiču pravne države i koje se tiču na neki način, a čak i međunarodnih okolnosti, jer gotovo sve što se zbiva na unutarnjem planu u Hrvatskoj je determinirano onim što se događa sa Hrvatskom u svijetu. Pa kažete, kakav je odnos danas prema poziciji Hrvatske u svijetu, kakav je odnos prema tih takozvanih ružičastih zona za kojeg smo čuli od primjerice Budiše da pojma nije imao dok je bio ministar u vladi da postoje i tako dalje. Što se to zbiva sa Hrvatskom kad ministri u vladi ne znaju da tako kapitalne stvari se dešavaju sa tom istom Hrvatskom? Nadam se da ni vi niste znali, iako ste vi vrlo upućeni novinari, čovjek koji se bavi time, ni ja nisam znala, iako ja sam znao za Pink politiku. Panther, ali za Pink zone za Pink nisam. Zone, nažalost, šalavanje je duhovita, ali gotovo bih rekla neumjesna zbog tuge što su te Pink zone uopće postoje. To je ono što kod nas ne valja, to je ta neprozirnost potpuno hrvatske politike, čak i za hrvatsku vlast, i za Hrvatski sabor, što je najgore, a i za narod, što također smatram nemogućim u jednoj demokratskoj državi. Mislim da je to pokazatelj dvaju elemenata. S jedne strane, da mi nemamo pravnu državu, nego zapravo imamo stranačku državu, što se očigledno pokazuje na čitavom nizu drugih primjera, i s druge strane, pretjeranih ovlasti predsjednika, pa zato stalno ističem da ukoliko budem birana za predsjednika, jedna od prvih stvari će biti da ću predložiti smanjivanje ovlasti predsjednika, a u korist Hrvatskog sabora. Možemo li tu postaviti jednu digresiju pod pitanje? Budiša je rekao da prvo vrijeme ne bi ograničio vlastiti suverenitet dok god je Hrvatska u ratu i dok se ne uputi u neke bitne državničke poslove. Da li biste vi inzistirali od početka na parlamentarnom sustavu ili biste zadržali neko vrijeme ovaj polupredsjednički ili gotovo predsjednički sustav? Eto, vi me tretirate sada kao da sam i ja autokrata i onaj koji sam odlučio, a ja upravo govorim da to ne bi. Ja bi o tome povela raspravu u Hrvatskom saboru. I u Hrvatskom saboru predložila bih smanjivanje ovlaštenja. A Hrvatski sabor bi onda u nekoliko različitih mogućih alternativa koji se tu javljao donio konačnu odluku. Naravno, prije toga još bih pozvala sve hrvatske snage na slogu, jer ono što smo realizirali u toku rata, a to je da su se na kraju i djeca i domobrana i ustaša i partizana zajednički borila, to je, nažalost, gospodin Tuđman svojom politikom unošenja sumnjičenja u hrvatske snage i HDZ posebice unošenja onog hrvatski i najhrvatski i traženjem neprijatelja u dobrom stilu socijalističkih režima, bez obzira da li su oni bili nekada komunisti ili nisu bili, ali totalitarni način prakse i mišljenja je ostao. Oni su zapravo nekako razdvojili sada hrvatski politički korpus. Ja bih zapravo ponudila svim hrvatskim snagama, ne da budu u jednoj stranci, u HNS-u, ja bih i sama zamrznula u HNS-u svoju funkciju, nego da u stranačkom nadmetanju i političkom konsenzusu ujedinimo sve hrvatske snage i ne samo hrvatske, sve građane Hrvatske za jednu demokratsku, modernu, pravnu državu, gospodarskog prosperiteta, evropsku državu. Nešto ste me još pitali o Europi. Da, sad sam se sjetila. Budući da su sva naša unutarnja zbivanja i događanja unutrašnje politike determinirana položaj Hrvatske u svijetu, kako vidite međunarodnu politiku Hrvatske? Mnogi kažu da je ona, da hrvatska politika nije vođena nego primjerice jedno 6 mjeseci od strane Genšera i Kolajn pa nadalje, a da je danas u mnogome hrvatska pozicija dezavuirana ovim događajem u Bosni i Hercegovini. Kako vidite taj kontinuitet vanjske politike Hrvatske? Ja smatram tu dvije stvari. Prije svega, za priznavanje Hrvatske kao stvarno ravnopravnog subjekta međunarodne politike, a to je naš cilj, a ne da budemo objekt o kojemu drugi raspravljaju, vrlo je važno da svijetu pružimo dokaz i svjedočanstvo da uistinu imamo onu ulaznicu koja je potrebna za moderni civilizacijski svijet, za modernu Europu, a to je da smo država pravna, a ne stranačka, dakle sva ljudska prava, prava manjina, sve slobode. Druga je da smo država gospodarstva koje počiva na privatizaciji, na vraćanju otetog, na privatnom vlasništvu, na privatnom poduzetništvu, na tržišnoj privredi, da smo država
koja je socijalna i humana država, zamijetili ste vjerojatno da od strane gospodina Tuđmana niti od strane HDZ-a baš nije ponužen ni jedan socijalni program. Dakle, ako bi pružili takve garancije da zaista krećemo u pravcu u kojem se razvija moderno civilizacijsko društvo, to bi nam bila prva važna ulaznica. Druga važna stvar je da ne kolebamo u našim stajalištima u kojima je bilo strahovito mnogo kolebanja i u pogledu da li rat ili mir, da li pregovarati ili ne pregovarati, da li sa Miloševićem dijeliti Bosnu ili ne dijeliti. Danas se kaže da je tu bio čvrst stav od početka, međutim to nije istina. Ne samo da smo svi svjedoci izjava, novinskih napisa, nego smo i, nažalost, imala sam prilike razgovarati sa velikim prijateljima hrvatske istine u svijetu, gospodinom Finkelkrautom, da, i on je bio zapanjen jer je od gospodina Tuđmana čuo o podjeli Bosne i mnogi drugi. Dakle, tu se nekakvi tobože povijesni argumenti koriste u zapravo potpuno antipovijesnom smislu i to stvara jedno nepovjerenje prema Hrvatskoj. A treći problem koji tu postoji je taj da je hrvatska politika na vanjskom i međunarodnom planu bila stalno defanzivna. Milošević, koji je zaista agresor i koji je zaista zločinac i koji je zaista pred čitavim svijetom mogao biti do kraja ne samo politički, diplomatski ili ekonomski blokiran, nego do kraja poništen, da tako kažem, kao pojava na Balkanu i u modernoj Europi. Jer na kraju krajeva ovo što sada zovu da su prognanici i da su jadnici, to je najgori fašistoidni produkt kojega je dalo ovo stoljeće. Ali mi nismo uspjeli nametnuti takvu koncepciju. Oni su stalno išli sa nekim prijedlozima, sa nekim rješenjima, a Hrvatska je kaskala za tim rješenjima, nije pokazivala dovoljno inicijative, nije koristila sve snage i sve sposobnosti koje u tome mogla i to je također jedna od vrlo oštrih zamjerki koje se mogu postaviti i stranci na vlasti i dosadašnjem predsjedniku gospodinu Tuđmanu. Smatram da bi sa našom strankom i uz jedinstvo hrvatskih snaga o kojim sam govorila u političkom konsensusu, ne u jednoj stranci, da bi sasvim sigurno i Europa i svijet morali imati izvjestan drugačiji odnos prema Hrvatskoj. Vi znate da smo mi zbog toga ne samo odmah u početku upozoravali na pogreške i amaterstvo i diletantizam, ja bih skoro rekla, da upotrebim jednu riječ koju neki operativni naši termin hrvatske politike. Koji neki naši kritičari često upotrebljavaju, pa da si i ja jedanput to dozvolim. Da smo mi tada već rekli da je u tom Vensovom planu propušteno čitav niz elemenata. Ti su elementi sada naknadno ubacuju, ali kasno, a i sada nedovoljno. Jer naravno je da mi i kao stranka i ja osobno da mi ne želimo rat, niti smo avanturisti, da mi želimo mir, da mi želimo rješenje na međunarodnom planu, ali Hrvatska mora točno znati i u situaciji sa UNPROFOR-om koliko je izvršen njihov zadatak, do kada će biti izvršen, što to znači za Hrvatsku. Ne može se prognanicima jednostavno reći izvolite pa pregovarajte sa UNPROFOR-om kao da je to stvar nekog tamo prognanika, a ne Hrvatske države. To je dakle potpuno pomankanje jednog cjelovitog plana kojim bi se Hrvatska država prepoznala u inozemstvu kao država koja ne samo da zna što neće, nego koja zna što hoće. Halo. Ho? Izvolite. Dobar večer. Dobar večer. Pozdrav gospođi Savki Dapčević Kučar i vama. Ja sam inače po struci kolega gospođe Savke, ona mi je bila čak i profesor dalekih 60. godina. Ja bih postavio samo jedno kratko malo pitanje. Vi i vaša stranka govorite, odnosno imate, predmijevam da jer nisam to vidio, gospodarski plan što se tiče revitalizacije gospodarstva u Hrvatskoj. Samo mi nije jasno tko bi taj plan izveo. Znate, jer kad ste vi meni predavali ekonomiju političku, znate, 61. godine je to daleko bilo, jako, jako kasno, onda ste nas učili o takvim nebulozama i većina, vaših kolega profesora, a gro ekonomista, ljudi koji... Molim vas, možete bez komentara interpretacije kako se uči 61. Imamo 10 minuta do kraja emisije, možete pitanje. Gro vaših stručnjaka ekonomskih u vašoj stranci, to su bili vaši đaci. Ni govora. Gro jesu, da. I kako su sad oni to napravili?
Kad ja ne znam, kad ja mislim ni vama tada nije bilo jasno pa, kaj je to socijalistička ekonomija, kaj je to kapitalistička. Budući da smo budući da smo 45 godina bili svi skupa u socijalizmu, možda da je dovezemo jedno 5 milijuna Japanaca. Ne, ja bih najprije osporila, to je jedna, znate, od onih floskula koje se ubacuju, ali isto kao što se kaže da sam ja pravoslavka, pa onda da su samo komunisti u našoj stranci, pa onda da su samo neki stari marksistički ekonomisti i slično. Naprotiv, dragi gospodine, kod nas su u stranci ljudi vrlo sposobni, ljudi menedžeri koji su izgradili moderna poduzeća, ljudi koji su se čak i ovim najnepovoljnijim okolnostima održali. A što se tiče mene, morat ćete priznati, ako ste bili moj džak, da sam ja, na primjer, prva u jednoj komunističkoj Hrvatskoj kao temu za doktorski rad uzela recimo jednog engleskog ekonomistu Keynesa. Da sam bila prva, usprkos toga što ne mogu poreći da sam i sama bila zaražena nekim klicama marksističkih gluposti, za razliku od gospodina Tuđmana koji je on rekao da je on još i sada marksista u onom intervju u Poletu, ja kažem da ja nisam, ja sam se ipak nešto naučila. Hoću reći da sam ja čak tada u tim uvjetima branila, ako se sjećate, uvijek tržišnu privredu, uklapanje u svjetsko tržište, liberalizaciju privrede, podsticaj privatnom vlasništvu, uvoz inozemnog kapitala. Čak su me Italijani tada štiskali u jednoj posebnoj ediciji koja je bila, rekla bih, gotovo senzacija zbog toga jer sam branila i inozemni kapital čak i u okviru takvih socijalističkih zemalja. Kad stalno ponavljate pravoslavka, možda je to pisalo pravosavka. Pustimo se to. Koja je nije mi uopće to. Znate, gospodin Đodan je rekao još nešto smješnije. Rekao je da sam ja... Trst je naš. Dobro, trst je naš. Znači, od 150 milijardi dolara, to nije važno. Nego rekao je sada u Dubrovniku da smo mi izjavili ili da sam ja izjavila, šteta da trošim vrijeme na to, kako Umprafor treba protjerati, a to isto je izjavio Ćosić. Dakle, stavio je nekakav znak jednakosti, eto, ja to ponavljam samo zato jer je to tako tipična primjena marksističkog načina etiketiranja ljudi i klasičan primjer kako stranka na vlasti zavađa ljude. A pustimo sad to, imate još malo vremena, a imate puno sreća. Jedna od dvije velike teme, to je gospodarski program HNS-a. HNS je bio poznat kao direktorska stranka, kao ovako je nakon, u svakom slučaju ispalo je da HNS ima nekakav gospodarski program. Pa, ne nekakav, molim vas, ja sam vam ga poklonila, nadam se da ste ga pogledali, kako nekakav? Ima detaljno razrađen. Sad hoćete da ja recitiram gospodarski program HNS-a? Ne, neću, ali ne možete reći nekakav. Možete reći da se s njim ne slažete, ali to je vrlo suvisli i razrađen ekonomski program. Znate, nama su najprije rekli ovako. Oni nisu za politiku, oni jedino imaju razrađen gospodarski program. A sad sam čula prekjučer kako je jedan od tih vrhova izjavio kako mi uopće nemamo nikakvog gospodarskog programa, nego imamo samo politički program, jer da je ekonomiji ne znam. Mi imamo detaljno razrađen gospodarski program, imamo ga razrađen i za industriju, dakle za to privatizaciju, i za podjelu dionica, imamo detaljno razrađen za selo, imamo detaljno razrađen za zapošljavanje, imamo detaljno razrađen za financije i bankarstvo, imamo, dakle, imamo zaista, može se ne slagati s tim programom i reći da kritičke primjedbe, ali ne može ga se odbaciti i reći da ne postoji, jer to je naprosto laž i neistina, one dosta često kolaju u našem životu, ali mislim da se ne smijemo miriti s tim, valjda. To je, vi ste ekonomist, ja kad sam rekao nekakav, nisam htio... Nisam mislila da ste nekakav ekonomist, nego ste rekli nekakav ne, program. Ne, ja kažem, ovaj, vi ste ekonomist, pa kad sam spomenuo vaš gospodarski program, nisam mislio ni na koji način uvrijediti domete gospodarskog programa, vaše stranke i svih onih koji su radili, ja mislim da to je bio gospodin Kalođera i ini ljudi. Nije samo gospodin Kalođera to radio. No, nema veze, ko to radio, u svakom slučaju spomenuli ste primjerice podjelu dionica. Upravo su gospodin Žužul i gospodin Versajko dali ostavke. Gospodin Versajko, koji je bio ovdje gost, je tvrdio da ne treba dionice dijeliti, nego ih treba prodavati. Zbog čega HNS želi, a to će zasigurno razveseliti mnoge vaše buduće glasače i radnike Hrvatske, dionice dijeliti? Pa normalno, zato što postoji ekonomska računica po kojoj se vidi da ih prodati ne može ni u kojem slučaju, da bi trebalo za to 50 godina. Pa valjda nećemo toliko dugo. Osim toga, da? Gospodin Versaljko je stomatolog. Da. Pa... Pa ima pravo misliti što hoće, ne tvrdim suprotno. Možda stomatolozi znaju što bi trebalo sa dionicama, ne znam. Halo. Ali... Dobar večer. Da. Pozdravljam gospođu Savku. Hvala. I htjela bih joj postaviti jedno pitanje. Gospođa Savka, recite mi, molim vas, da li se vi ne pribojavate
šta će narod koji je s opravdanjem razočaran politikom dosadašnjom, svi prognanici, pa zbog vojnih propusta, pa zbog razno raznih propusta, neće li se okrenuti na našu veliku štetu u desno potpuno, što bi bila za Hrvatsku jedna užasna, užasna tragedija, umjesto da se okrenu demokratskim strankama. Hvala lijepo, čuli smo pitanje 7 minuta do kraja emisije, to je vrlo često pitanje, da li je desna pozicija opasna po Hrvatsku? Ja ću odgovoriti na to pitanje. Mislim da je opasan totalitarizam i lijevi i desni, kako god ga zovete, sve ono što nije jedna demokratska i pravna opcija. S druge strane, mislim da mnogo tih koji idu u tu takozvanu desnicu su podstaknuti time, greškama i stranke na vlasti, koja isto ima svoju itekako opasnu desnicu među raznim stranačkim bosovima koji su još k tome i naoružani. Treće, mislim da oni koje vi smatrate pod tom desnicom ne nude zapravo ništa što je naročito realno, nude rat koji zapravo niko ne želi, a ne nude nikakav program. Ono čega se ja pribojavam, to je da možda ovi razočarani ljudi o kojima vi govorite i kojih doista ima dosta, apstiniraju od izbora, ne iziđu na izbore jer im je svega dosta. I zato ću ovu zadnju minutu iskoristiti za to. Ne, imate još 6 minuta. A, 6, to onda odlično. Ali onda ću, mislila sam da ste rekli da imam samo još jednu. Zato molim sve one koji se ne slažu ili koji kao i ja smatraju da su vrlo veliki propusti koje je učinila stranka na vlasti i gospodin Tuđman, da iziđu na glasačko mjesto i da pred svojom vlastitom savješću i kao odgovorni građani Hrvatske daju svoj glas onima za koje smatraju da će ih voditi bolje i uspješnije. Evo, prije posljednjeg bloka pitanja i vaših narednih pitanja, sljedećih se kaže hrvatski uvuk narednih. Nije važno. Ja vas razumijem. Hvala lijepo. Pogledajmo reklamu za koju ne znam da li gledanje zbog manekena ili vještine režije, u svakom slučaju gledajte. Savka ne bi znala glasati za Savku zato što još nije vidjela ovu reklamu pa ne bi znala za koga glasati, ali da čujemo gledatelji što pitaju u zadnjih 5 minuta ove emisije. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Ja bih vas lijepo pozdravio, vas kao voditelja, gospođa Savku Tapčević-Kučar. Mislim, gledao sam neku večer emisiju na OTV-u isto, ali me se čini da gospođa Savka i gospodin Tripala nisu dali odgovor za 71. godinu. Jer nas je masu, mislim, ja ne pripadam ni jednoj stranci trenutačno, masu završilo po zatvorenama 71. i koje kakve torture prošlo komunističke vlasti. Pa bih želio čuti njezin komentar na to. Evo, izvanredno žalim svakog čovjeka koji je prošao bilo kakvu torturu i vrlo često sam smatrala da bi trebalo zapravo vršiti reviziju mnogih zločina koji su prema njima napravljeni. I sama sam bila pod torturom. Izgubila sam posao, izgubila sam struku, izgubila sam namještenje, moj suprug je izgubio namještenje, bila sam proganjana, praćena, nisam mogla nigdje istupati, bila sam s onu stranu zakona. Mogu vam navesti bezbroj primjera i veoma mi je tužno ili smiješno, ne znam kako da kažem, kada danas počinju govoriti i prigovore stavljati oni koji su tada mene gonili samo zato što su sada u stranci na vlasti. Gospodine, ako ste vi zaista više od mene stradali kroz ovo razdoblje, silno žalim za tim, ali nisam ja vas gonila. Mene i vas gonio je komunizam i Jugoslavija. I zato smo i vi i ja na istoj strani. Nikad u socijalizam, nikad u Jugoslaviju, a to govorim već davno. Ako Savka postane predsjednica, prva predsjednica Hrvatske, ja se ne sjećam da Hrvatska imala od Kulina Bana na ovom predsjednicu, hoće li biti gošća OTV-a i ovako odgovarati pred Hrvatima na njihova pitanja i građanima Hrvatske? Vrlo ću rado odgovarati, ne samo to, nego ja mislim da ste uočili da sam ja čovjek, mislim, kao čovjek da mogu za sebe reći da sam jednostavna, skromna, neposredna i komunikativna i ne vidim da bi me bilo koja funkcija mogla u tom smislu promijeniti. Mislim da čovjeku ne trebaju avioni da se spusti među narod. Dosta je da siđe i da se rukuje. Evo sad odlazite na miting, za 15 minuta govorite. Što ćete kazati svojim potencijalnim biračima i što ćete kazati svim onima koji bi možda sad glasali za vas, a neće biti na mitingu jer vas gledaju?
Pa reći ću im svakako. Ovo je zadnji nastup na bilo kojem mediju. Reći ću im svakako. Glasujte za mene, jer ja znam što treba. Ja znam i imam ljude koji mogu i hoće, jer ću nastaviti uspostaviti hrvatsku slogu, jer vas neću nikada obmanuti, niti vam reći neistinu. Kad bude teško, reći ću vam tu istinu otvoreno i hrabro. A mojim slušateljima sada na ovom mitingu nisam još sigurna, odnosno skupu, jer to nisu mitinzi, nisam još sigurna što ću reći, to će ovisiti od toga što reknu moji prethodnici. Ukoliko oni iscrpe temu našeg programa, netko tu sada priča kako ljudi istupaju svi sa istim frazama, a nema programa. Mi imamo program na svim područjima i u detaljima ga mogu iznijeti. Bude li međutim raspoloženje takvo da je za kratke poruke riječ, onda ću samo reći idemo u radikalne promjene, idemo prema budućnosti, čitava Europa je u promjenama, hoćemo Hrvatsku ne suverenu na 2/3 svog teritorija, nama je to malo, mi hoćemo na čitavom njenom teritoriju, hoćemo liječenje rana rata, hoćemo brzi razvoj i pravedno društvo, skinimo sasad one koji su na vlasti jer su pokazali da to ne znaju. Nemamo ništa protiv njih, oni nisu naši neprijatelji, naprosto nisu se pokazali dorasli situaciji. Glasajte za mene, glasajte za HNS. Hvala lijepo, ja vam želim svaki izborni uspjeh, kao i svima što sam poželio ovdje, ovo sam ružu poklonio. Ne mogu svi pobijediti. Pa, ali meni je razumljivo da vi svima morate poželjati. Ja moram olimpijski kazati, važno je sudjelovati. Ovu ružu primite kao jedina žena kandidat za predsjednika Republike, nema za predsjednicu. Želim vam sve najbolje. Hvala vam što ste bili i prije i sada. Jer niste prvi puta na OTV-u. Hvala vam što volite OTV i sve najbolje. Hvala vam lijepa i nadam se da će biti još prilike bez obzira na rezultate. A voljela bi da to bude kao predsjednik Hrvatske. Hvala lijepo, u 10 sati gledajte sadašnjeg predsjednika Republike, kandidata za predsjednika Republike Hrvatske, doktora Franju Tuđmana, ovdje sa mnom za sat vremena. Hvala, doviđenja. Hvala.